Nalazimo se ispred Caritasova doma za djecu bez roditeljske skrbi, kuća Svetog Franje u Vugrovcu, koji je stradao u potresu koji je Zagreb i okolicu pogodio 22. ožujka ove godine. U domu smještaj pronalazi 30-ak djece bez roditeljske skrbi od 3 do 16 godina i evo, doista su u ovom potresu oštećene i njihove sobe i dnevni boravci, i čitaonice, stubište, zapravo cijela unutrašnjost kuće je narušena. Koristim priliku zahvaliti Hrvatskom dušobrižničkom uredu u Njemačkoj, a osobito zajednici Karlsruhe i Don Ivi Nediću koji su danas ovdje i koji su donijeli vrijednu donaciju pomoći za obnovu doma, za sanaciju oštećenoga. Svaka pomoć nam je izuzetno dobro došla jer troškovi su veliki. Uslijed ove krize s koronom otežano je i procijeniti sve one troškove, odnosno sva oštećenja koja su nastala, pa je to još uvijek u tijeku. I evo, doista svim članovima zajednice Karlsruhe, svima onima koji su se uključili u ovu akciju, možda i onima koji će to naknadno nakon ovog videa učiniti, od srca zahvaljujem i želim da im Gospodin obilato uzvrati za njihovu dobrotu, za njihovu osjećajnost za one koji su u potrebi. Nevolje su kušnja, ali ujedno i prilika za povezivanje ljudi u dobru. I ova kušnja koja je zadesila i Caritasov dom i Zagreb, prilika je da se povežemo, da svojim zajedništvom izgradimo ono što je porušeno i što je oštećeno, i ja vjerujem da ćemo to kao i uvijek učiniti.